Riječ o zabavnom natjecanju koje se održava već 10 godina, a pobjedu odnosi ekipa koja napravi najbolji brodet. Ana Vela. Rekordnih 28 ekipa našlo se na Opuzenskom trgu oboružano s jeguljama, žabama, cipolima i neizbježnim ljutim papričicama. Ako je brudet nije ljut, onda nema onoga gušta i mi imamo neredvjednu izreku koja kaže koliko teč ima glava od ribe, odnosno jegulje, toliko mora biti ljuti paprika i tu ne može se faliti. Za pripremu brudeta svaka ekipa ima točno pola sata. A kako bi bili što originalniji, natjecatelji su se uistinu potrudili. Tako je tu bilo i liječnika. Mi se zovemo Medicus Prudeticus da dokažemo da je u staroj Hipokratovoj zakletvi naime spominjan brudet kao lijek. A za sve kojima naglo pozli, liječnici su pripremili infuziju. Maslinovo ulje, sve smo pripremili da budemo najbolji. Nekoliko stolova dalje, brudet je pripremao slikarski trio. Tajna likovnog brudeta je u boji, u kvalitetu i količini. Možda i koja slika nastane. Može se napraviti apstraktna, a može i ona najrealnija. Ali danas je prevladava manje više apstrakcija u svijetu, pa onda ćemo mi nastojati da bude i ovo što apstraktnije večeras. Ove godine na Brudetijadu se odlučio sa svojom ekipom prijaviti i Dado Šešelj, čovjek kojemu je raditi brudet život, kako kaže. Iako su mu prijatelji govorili da se Rolling Stonesi ne prijavljuju na Eurosong, on je ipak odlučio okušati sreću. Naš jedinstveni recept u Neretvije, znači zapljegamo kapunu, dodamo papriku, nakon toga tvrža riba, nakon toga mekša riba i do kuhavanje da bude neki ukusni toč, ćemo reći. Krati, bada. A dobro, konane, ne mogu ja sad reći. A koje su to tajne, mirodi? Pa nema to tajni. Nema to tajni. Ima, ima, nego neću da odam. Ima. Metvica, tajna je u metvici. Ne znamo je li presudila Metvica, ali žiri koji je odabrao organizator, udruga Pivčeva Kala, jednoglasno je odlučio kako je upravo njihov brudet najbolji. Ekipa Crna kosa. Taj brudet, njegov miris je okus, on je leluja kao jegulja kroz Neretvu i tako spaja, nadam se, jednom i sjevernu i Dalmaciju i južnu. Brudetijadu je posjetio i naš poznati fotograf koji je nedavno njujoršku adresu zamijenio dubrovačkom. Kakav je brudet? Ovo je uživanje ovako u Njujorku, ne možeš samo da sanjaš. Znači, dobre su jegulje. Ma, nema pjesma, sve ću prova. Pa kako dođem do grada, ako dođem, došao sam. A sada predah uz reklame, vraćamo se sa novim zanimljivim minutama.